Hani, što je ovo? Južni pol. Ozbiljno, ko živi tu? Pingvin. Hoćeš mi staviti dođe južni pol? Tu. Bravo. A Hano, a šta je ovo? Papaputi. Afrika. A reci mi, ko živi u Africi? Lao. Zebra, janus, žirafa. Bravo, ćeš staviti Afriku gdje dođe? Tu. Bravo. Ljubavi, a možeš mi reći, ko je ovo? Panda. Panda. Kane. Konjić? Konči. Super, i gdje oni žive? Panda. Gdje oni žive U ovoj Aziji. U Aziji, bravo. Evo, možeš tu zalijepiti, molim te. Hvala. Molim. A reci mi, aj ne, ko je ovo? Koala. Krokan. Smija. Ozbiljno, gdje oni žive? Koala na tu. To je au? Pali. Bravo. A da li mi možeš reći, da li znaš slučajno šta je ovo? Afrika. Nije, to je? Evo? Europa. Bravo. Petrina, tu gore. Tu gore dođe i ostalo nam je ko? Šta je ovo? Ona nema jedo. Kafuna. Hamburger. I reci mi, molim te, šta je to? Šta je to? Koji je to kontinent? To je? To je Južna Amerika. Sjeverna Amerika, bravo, sjeverna, tu gore. I ostane nam da Južna Amerika, izvoli, hoćeš ju staviti gdje dođe? To je na tu. Bravo, Ljubavi, bravo. Hana, je ovo tigar? Nije, a je lav. Lav, gdje živi lav? U Africi. U Africi, hoćeš ga staviti onda kod zebre i žirafe? Auto. Bravo, Hana, super. Hani, ko je ovo? To je na tu. A koja je životinja ovo? Konj. Konj živi gdje? U Aziji. Može biti i u Aziji, a živi i u Europi, jel tako? Pa ćemo ga ovako staviti, bravo. Nije. Hani, ko je ovo? Koala. A gdje živi koala? Koala živi na gor. Živi u Australiji. Tu je Australija, vidi Ljubavi, hoćeš staviti onda koalu tu? Pa je na tu. Bravo. A je tu. Dobro. Hana, ko je ovo? Panda. Gdje živi panda? U Aziji. Bravo. Ćeš staviti kod konja? Na tu. Bravo, može, super. A Hana, ko je ovo? Glit. Dupin. Gdje živi dupin? Glit. U moru. A ćeš ga staviti negdje u more? Da. Ajde, stavi ga negdje u more, gdje hoćeš. Vidi, tu ga možemo staviti, tu ima puno mjesta. Nima. Dobro. Tu malo je na moru. A ko je ovo? Medo. Gdje živi? Južni pol. Ali da je bijeli bi živio u južnom polu, ovako živi gdje? U sjevernoj? Na Americi. I ko je ovo? Žaba. Gdje živi žaba? Na tu. U Južnoj Americi, bravo, bravo. Hani, Hvala. molim Ljubavi, šta je ovo? Tu mahal. Taj Mahal, gdje je on? U Aziji. Tu je Azija, vidi? Azija. Azija. Bravo. Što je ovo? Felatolan. Gdje je on? Je tu. Nije, nego u Europi. U Europi. A ko je ovo? Big Man. A gdje je Big Man isto? Je tu na tu. Gdje? Na prijatelji. Oni su prijatelji u Europi, da, dobro. A šta je ovo? Piramide. Di su piramide, srećo? Je tu. Ne, one su u Africi, bravo. Je tu. Ajde sad pogledaj ko je ovo. O je. Klita. Nije, nego je kip. Slobode. Jer kako drži ruku? Ovako, kip slobode. Da, gdje je on? On je tamo u čemu je on? U Aziji. Nije, di je on? Sjeverna? Na Amerika. Bravo. A koji je ovo kip? Ovo je kip. Klita. On je gdje? U dole. Dole, u Južnoj Americi. I ovo ti je ostalo? Srednja opera. Bravo, Sidney opera. Bravo, bravo.